Na današnji dan prije točno 3 godine u Hrvatskoj je potvrđen prvi slučaj zaraze koronavirusom. Da je riječ o muškarcu iz Zagreba koji je doputovao iz Italije, danas se malo tko sjeća. Tada su detalje znali svi. Je li vas strah koronavirusa? Pa čuj, je i nije. Malo je zabrinuto, kako se čuje po rade televizije i ovi novosti, nije baš dobro. Pa meni koronavirus je zapravo na neki način isto koji je najobičnija gripa. Pa ja se ne bojim toga, ja sam 70 godina prišao, a imam snage, još sam zdrav dosta dobro. Ja smatram da je u redu ako je malo panike, samo ipak mislim da je tu i tamo malo napuhano sve skupo. Tako su, dok se o koronavirusu znalo relativno malo, razmišljali Brođani. Odmah se aktivirao i županijski stožer civilne zaštite. Nije dugo prošlo do prvog potvrđenog slučaja i u Brodsko-posavskoj županiji. 17. ožujka COVID je službeno tu. Osoba je došla u Republiku Hrvatsku u četvrtak. Od četvrtka do nedjelje je bila u samoizolaciji, dakle kod kuće. U nedjelju se javila sukladno protokolu koji je prisutan. Ta osoba je primljena u opću bolnicu dr. Josip Benčević i jutro smo dobili rezultat da je osoba pozitivna na novi koronavirus. Vrlo brzo zabranjena su društvena okupljanja, uslijedio je i lockdown, kroz godine se izmijenilo nekoliko sojeva, broj oboljelih rastao je i padao u valovima, mijenjale su se mjere. Globalna pandemija zatvorila je granice, zaustavila promet, paralizirala gospodarstvo. O tome koliko se situacija do danas promijenila svjedoči i obavijest Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo objavljena prije nekoliko dana. Obavještavamo javnost da će se od 22. veljače 2023. godine priopćenje za javnost o aktualnim epidemiološkim podacima vezanima za bolest COVID-19 izvještavati jednom tjedno, i to ponedjeljkom. Preživjelo je težak period i županijsko gospodarstvo. Čim se COVID kriza dogodila, Vlada Republike Hrvatske donijela mjeru i sačuvala radna mjesta. Uz te mjere mi u Brodsko-posavskoj županiji smo 2 milijuna kuna usmjerili malim poduzetnicima, a 1 milijun kuna našim poljoprivrednicima. Brojnih ulaganja koja su bila nužna za očuvanje funkcioniranja zdravstvenog sustava i gospodarstva, župan se prisjetio i ovoga tjedna. Uzimali smo aparate za dijagnostiku COVID-a, PCR aparate, i to 870.000 kuna u Zavod za javno zdravstvo, 300.000 kuna u Novogradišku bolnicu, a 500.000 kuna dali smo Brodskoj bolnici za istu namjenu. Na sreću, PCR aparati kao i epidemiolozi danas imaju manje posla. Nažalost, epidemija je odnijela 18.000 života. U Brodsko-posavskoj županiji ukupan broj zaraženih osoba od početka epidemije iznosi 34.215. Preminulih je 504. Sve naslučuje da bi uskoro mogao biti proglašen i kraj epidemije.